kolegi Damiru Smrtiću. On naime ima rezultate iz državnog izbornog povjerenstva, pa pogledajmo. Evo, počeli su dolaziti i prvi podaci iz DIP-a, točno 21 sat. I u ovom trenutku pogledat ćemo kakva je situacija što se kandidata za gradonačelnicu, odnosno gradonačelnike, četiri velika hrvatska grada tiče. Kad vidimo kakva je situacija u Zagrebu, Splitu, Rijeci i Osijeku. Za početak, dakle, podaci, prvi podaci iz državnog izbornog povjerenstva za Zagreb. Tomislav Tomašević, platforma Možemo, 40,68%. Stranka Rada i solidarnosti je na 16,57. HDZ-ov kandidat Davor Filipović, 11,03. Idemo do Rijeke. Prvi podaci DIP-a pokazuju da trenutačno 7, Vladimir Šišljagić, 7,4. I preostao nam je još Osijek. Prema rezultatima DIP-a koji su počeli pristizati prije 10.